Knjiga o Ruti Poglavlje prvo Ruta i Noemi U ono vrijeme, kada su vladali suci, nastala glad u zemlji, pa iz Betlehema Judina jedan čovjek ode sa svojom ženom i sa svoja dva sina da se nasili na Moabskim poljanama. Taj se čovjek zvao Elimelek, žena mu Noemi, a dva njegova sina Mahlon i Kiljon. Svi bijahu je fraćani iz Betlehema Judina stigoše na Moabske poljane i tu se nastaniše. Tada je li Melek, Noemin muž, umrije i ona osta sama sa svoja dva sina. Oni se oženiše Moapkama. jedna se zvala Orpa, a druga Ruta. I tu proboraviše deset godina. Onda umriješe i Mahlon i Kiljon i tako Noemi osta i bez svoja dva sina i bez svoga muža. Tada se ona diže sa svojim snahama da ode s mopskih poljana, jer je čula na mopskim poljanama da je Jahve pohodio narod svoj i dao mu kruha. Ode dakle ona iz mjesta gdje je živjela, a s njome njezine snahe, krenuše na put da se vrate u zemlju judinu. Noemi tada reče svojim dvijema snahama, vratite se svaka domu majke svoje, neka vam Jahve bude milostiv kao što vi bijaste pokojnicima i meni neka vam Jahve udjeli da obje nađete mir svaka u domu svoga muža. I poljubi ih, a one briznuše u plać. I rekoše joj, ne, mi ćemo s tobom, tvome narodu. Ali im reče Noemi, vratite se natrag, kćeri moje, zašto biste išle sa mnom? Zar ću još imati sinova u utrobi svojoj da vam budu muževi? Vratite se natrag, kćeri moje, idite samo. Odviše sam stara, nisam zaudaju. Pa i kad bih rekla, imam nade da se udam još noćas i da rodim sinove. Zar biste mogli čekati da odrastu i zar biste radi njih ostale neudate? Nek čeri moje, tuga bi moja bila veća od vaše, jer se ruka Jahvina digla name. Ona i opet zaplakaše i zajecaše. Orpa poljubi svoju svekrvu i vrati se, a Ruta ostade s njom. Noemi joj reče: Eto vidiš, jetrva se tvoja vratila narodu svome i Bogu svome, vrati se i ti za jetrbom svojom. A Ruta joj odgovori, nemoj me tjerati da te ostavim i da odem od tebe, jer kamo ti ideš, idem i ja, i gdje se ti nastaniš, nastanit ću se i ja. Tvoj narod, moj narod, i tvoj Bog, moje Bog. Gdje ti umreš, umrijeću i ja, gdje tebe pokopaju, pokopat će i mene. Neka mi Jahve uzvrati svakim zlom i nevoljom, ako me što drugo, osim smrti, rastavi od tebe. Videći gdje je tvrdo naumila da ide s njom, prestade je odvraćati. Tako su zajedno išle, dok ne dođuše u Betlehem. A kad dođuše u Betlehem, sav se grad uzbudi zbog njih. Ma je li ovo Noemi, pitahu žene. A ona im odgovaraše, ne zovite me više Noemi, nego me zovite Mara, jer me Šadaj gorčinom ispunio. Odavde sam otišla punih ruku, a sad me Jahve vraća bez igdje ičega. Zašto me zovete Noemi kad Jahve posvjedoči protiv mene i svemogući me u tugu zavi? Tako se vrati Noemi s Rutom Moabkom, snahom svojom, s Moabskih poljana. Stigoše u Betlehem, baš kad je počela žetva ječma. Knjiga o Ruti Ruta pabirči po Boazovu polju, Poglavlje drugo. Noemi imaše rođaka po mužu, čovjeka vrlo imućna iz porodice Elimelekove, zvao se Boaz. Tada Ruta Moabka reče Noemi, htjela bih ići u polje pabirčiti klasije za onim u koga nađe milost. Ona joj odgovori, hajde kćeri moja, i ode. Dođe u polje te poče pabirčiti sa žeteocima, a sreća je dovede u polje koje pripadaše Boazu, iz roda Elimelekova. I gle, dođe Boaz iz Betlehema. Jahve bio s vama, pozdravi on žeteoce, a oni mu odgovoriše. Jahve te blagoslovio. Boaz će na to momku koji je nadzirao žeteoce, čija je ona mlada žena. A momak koji biješe nad žeteocima odgovori. Ona je mlada moopka što je došla prateći Noemi s moopskih poljana. Pitala je, Smijem li pabirčiti i kupiti klasije između snopova sa žeteocima? I došla je eto i ostala od ranog jutra sve dosad i samo je malo ušla u kuću. Onda Boaz reče Ruti Čuj me kćeri moja ne idi pabirčiti u drugoga nego se drži mojih njiva i mojih poslenika. Pazi na kojoj njivi oni žanju pa idi za njima. A naredio sam momcima da te nitko ne dira. Kad oživniš idi k posudama i pišto moje sluge zahitaju. Ona tada pade ničice, pokloni se do zemlje i reče, čime sam stekla toliku milost u očima tvojim, da mi posvećuješ pažnju kad sam tuđinka. Boaz joj odgovori, čuo sam što si sve učinila za svoju svekrvu poslije smrti svoga muža, kako si ostavila oca svoga, majku svoju i zavičaj svoj, te došla u narod kojeg do jučer ili prekjučer nisi poznavala. Neka ti Jahve plati sve što si učinila i neka ti udjeli pravu nagradu Jahve. Bog Izraelov, kad si došla da se pod krila njegova skloniš. Ona preuze, kad bih mogla uvijek nalaziti milost u tvojim očima, gospodaru, jer si me utješio i milostivo progovorio sluškinji svojoj, ako i nisam kao jedna od tvojih sluškinja. Kad biješe vrijeme ručku, Boaz joj reče, hodi ovamo, jedi ovog kruha i umoči svoj zalogaj u ocat. Ona sjede pokraj žetelaca, a on stavi pred nju prženik zrna, jela i je nasjetila se i još joj preteče. Kad je ustala da pabirči dalje, Boaz zapovjedi svojim slugama. I među snopljem neka ona pabirči, a vi joj nemojte zanovjetati, nego navlaš ispuštajte klasove iz svojih rukoveti i ostavljajte joj, neka kupi i nemojte je koriti. I tako je pabirčila sve do večeri, pa onda ovrše ono što je napabirčila. Bijaše otprilike jedna efa ječma. Uze ona svoje i dođe u grad, a sve krva vidje koliko je napabirčila. Tada ruta izvadi i dade joj što joj biješe preteklo pošto se nasitila. Sve krva je upita. Gdje si pabirčila danas? Gdje si radila? Neka je blagoslovljen onaj koji je pogledao nate. Onda ona pripovjedi sve krvi kod koga je radila i reče Čovjeku koga sam danas radila zove se Boaz. Tada će Noemi svoje snasi. Neka Jahve blagoslovi onoga koji ne uskraćuje dobrote svoje ni živima ni mrtvima. I dometnu Noemi. Taj je čovjek naš rod, jedan od naših skrbnika. Ruta Moabka pripovjedi dalje. Još mi reče Drži se mojih poslenika, dokle ne požanju sve moje. Noemi na to reče Ruti, snasi svojoj. Dobro je, kćeri moja, idi za njegovim poslenicima, da ti ne bude neprilike na kojoj drugoj njivi. I tako se držala poslenika Boazovih i pabirčila, dokle ne požeše i ječam i pšenicu. I živjela je kod sve krve svoje. Knjiga o Ruti Noć na gumnu Poglavlje treće onda će joj Noemi sve krva njezina. Kćeri moja, da ti potražim mirno mjesto gdje bi mogla biti sretna. Vidiš, Boaz, s čim si se poslenicima našla, naš je rođak. Evo, on će noća svijati ječam na gumnu. Umi se ti i namaži, lijepo se odjeni, pa idi na gumno. Ne daj da te prepozna prije nego što se najede i napije. Kad bude ljegao, dobro pazi gdje će leći, pa kad legne, otiđi onamo, podigni mu pokrivač s nogu i lezi ondje. Tada će ti on reći što ti je činiti. Ona joj odgovori, učinit ću sve kako mi kažeš. I siđe na gumno i učini sve kako joj je sve krva naredila. A Boaz, pošto je jeo i pio i tako se odobrovoljio, ode i leže kraj stoga. Onda ona priđe polako, otkri mu noge i leže kad biješe oko ponoći, drži se čovjek i obrnu se i gle, žena leži do njegovih nogu. Tko si, upita on. A ona odgovori, ja sam Ruta, sluškinja tvoja. Raširi skut svoje haljine na sluškinju svoju, jer si mi skrbnik. Blagoslovio te Jahve, kćeri moja, dočeka on. Ovaj drugi tvoj čin milosti još je vrijedniji od prvog, jer se nisi trudila da slijediš mlade poslenike, bili oni bogati ili siromašni i zato se kćeri moja sada ne plaši učinit ću ti sve što zatražiš jer sva vrata moga naroda znaju da si čestita žena jest uistinu sam ti skrbnik ali postoji još bliže od mene ostani noćas ako te sutra ujutro on kao skrbnik htjede uzeti dobro neka te uzme a ne htjede li, uzet ću te ja tako mi jahve spavaj do jutra Ispavaše ona do njegovih nogu do jutra. On ustade prije nego što mogaše čovjek čovjeka razaznati jer mišljaše, ne treba da znaju da je žena bila na gumnu. I kaza joj, daj ogrtač što je na tebi i drži ga dobro. Ona ga pridrža, a on joj nasu šest mjerica ječma i naprti joj. I ode ona u grad. Kad je stigla, upita je sve krva, što je s tobom, kćeri moja? a ono joj pripovjedi sve što je učinio za nju. I na doveza. Ovih šest mjerica ječma dade mi kazujući ne smiješ se vratiti sve krvi praznih ruku. Nato će joj Noemi, budi mirna kćeri moja, dok ne vidiš što će biti, jer neće on imati spokoja dok sve još danas ne dokreći. Knjiga o Ruti Boaz se ženi Rutom Poglavlje četvrto Boaz potom iziđe na gradska vrata i sjede ondje. I gle, najđe onaj skrbnik o kome je govorio. I dozva ga Boaz. Ej, hodi ovamo i sjedni. Onaj dođe i sjede. Onda Boaz uze deset ljudi između starješina gradskih i reče. Posjedajte ovdje. I posjedaše. Zatim reče skrbniku. Noemi, koja se vratila s Moabskih polja, Htjela bi prodati ono zemlje našeg brata Elimeleka. meleka zato sam odlučio da se s tobom razgovorim i predložim ti. Otkupi njivu pred ovima koji sjede ovdje i pred stariješinama moga naroda. Ako je kaniš otkupiti, onda otkupi. Ako kaniš, kaži mi da znam. Jer prije tebe nema nitko pravo na otkup. Ja sam na redu tek i za tebe. A onaj reče: Hoću, otkupit ću je. Onda kaza Boaz, kad uzmeš zemlju iz ruku Noemi, treba da uzmeš i Rutu Moabku, pokojnikovu ženu, da se pokojniku sačuva ime na baštini. Ali skrbnik reče, e onda ne mogu biti otkupnik, da ne raspem svoje baštine. Otkupiti po svom skrbničkom pravu, jer ja ne mogu. A biješe od starine običaj u Izraelu, da se čemu potkrijepi valjanost otkupa ili zamjene, čovjek bi izuo sandalu i dao je drugome. To bijaše svjedočanstvo u Izraelu. Tako dakle je onaj skrbnik reče Boazu, otkupi ti, te izu sandalu i dade mu je. Tada Boaz kaza starješinama i svemu narodu, vi ste danas svjedoci da ja otkupljujem iz ruke Noemine sve ono što je bilo Elimelekovo, sve što je bilo Kiljonovo i Mahlonovo. Usto uzimam za ženu Rutu Moapku, ženu Mahlonovu, da bi se sačuvalo ime pokojnikovo na baštini i da se ime njegovo ne bi zatrlo među braćom njegovom i nestalo s vrata zavičaja njegova. Vi ste danas tomu svjedoci. Sav narod koji se nalazio na vratima gradskim i starješine rekoše Svjedoci smo. Dao Jahve da žena koju ulazi u dom tvoj bude kao Rahela i Lea koje su obje podigle kuću Izrelovu. Obogati se u Efrati, a prodići u Betlehemu, neka tvoja kuća po potomstvu koje će ti dati Jahve od ove mlade žene bude kao kuća Peresa koga judi rodi Tamara. Tako Boaz uze rutu i ona posta žena njegova. Uđe on k njoj i Jahve joj dade te ona zatrudnje i rodi sina. Onda žene rekoše Noemi, blagoslovljen bio Jahve koji ti danas nije uskratio skrbnika i prodičio njegovo ime u Izraelu. On će biti tvoja utjeha i potpora starosti tvojoj, jer ga rodi snaha tvoja koja te ljubi i koja ti vrijedi više od sedam sinova. Noemi uze dječaka, metne ga sebi na krilo i bi mu odgojiteljicom. Susjede mu na ime govoreći, Noemi se rodio sin i prozvaše ga obed, on je otac Išaja, oca Davidova. A ovo je rodoslovlje Peresovo. Peres i Madesina Hesrona, Hesron Rama, Ram Aminadaba, Aminadab Nahšona, Nahšon Salmona, Salmon Boaza, Boaza Obeda, Obed Išaja, a Išaj Davida